Noći začuju se neki glasovi. Te noći igračke su oživjele. Te noći počeli su problemi. Naime, u dalekoj bijeloj pustinji gdje vladaju polarne svjetlosti došlo je do pobuna igračaka. Ja, Petra, i moja sestra Petra, vrhunske balerine, ne zaslužujemo sjediti u nekom kutku i skupljati prašinu. Da, mi zaslužujemo svaki pogled ove sobi, ma svjetsku slavu, eto što. Mislite da ste vi najbolji? Ali jesmo najbolje, hello! Ali tu je svađu vidio Major L, te otišao pozvati djeda Božićnjaka. Senta! Dogodilo se, ipak se dogodilo. Isto što i prošle godine. Brzo požurite gore u ludnicu. Što se ovdje dogodilo? Dragi, hoćemo li ispričati onu priču? Maybe they will learn the lesson. U redu, ali ako ne uspije. Ma uspjeće. Tišina! Moja žena vam ima nešto za reći. Hvala, dragi. Dakle, to je bilo u isto ovo prekrasno vrijeme. Samo prošle godine. Tako baka počinje svoju priču. Poslušajte, možda nešto naučite i naravno zapamtite. Dakle, bilo je to oko Božića. Bile su zadnje pripreme, kao i sada. No te noći igračke su se pobunile. Što je ovo moram trpiti? Ja sam najbolja, meni ovo ne treba. Ja sam još ljepši. A ja, Seko draga? Tišina, smirite se. Sve će biti u redu. Ma idem ja po djeda. Ma ja sam najljepši. Ja ne zaslužujem ovo mjesto. Ja zaslužujem više. Putovanja, London, Pariz, Beč. Che bella Roma, Venecija. Želim vidjeti svijet, želim putovati, želim čitati, učiti. Tišina, djed vam ima nešto za reći. Izvolite. Hvala. Sve ćete to moći, ako budete dobri. Ne moraju samo djeca biti dobra i zaslužiti igračke. Također, igračke trebaju zaslužiti njih. Da, dobro ste me čuli. Igračke trebaju zaslužiti njih. Ako je neko dijete dobro, neće dobiti čangrizavu balerinu i ljute medvjediće. Oni će dobiti lijepu lutku i poslušnog psića. Zločesta će djeca dobiti vas. Zar mislite da će vam biti dobro i da će biti onako kako ste htjeli? Neće! I ja želim da slušate i meni je odmah lakše. Ja isto. Mi vas radimo za djecu. Mi isto želimo vašu poslušnost. Mi smo ponosni na vas. To je istina. Jako smo ponosni na vas. I tako je sve završilo. Dakle, želite li dobiti zločestu djecu i sjediti u kutku neke ladice do kraja života? Ne! Onda si moramo međusobno pomagati. Tako je završila priča o djeci koja moraju zaslužiti svoje igračke. Ali igračke trebaju zaslužiti njih. Sretan Božić i Novu godinu želim vam članovi ITVN tima. Čekajte, priči nije kraj. Čangrizove balerine, u znak isprike, odplesat će vam baletnu točku.